Život bez električne energije je težak, a još i bez vode skoro pa nezamisliv. U takvim uvjetima već 22 godine žive i Jablanka i Zoran Vučić u selu Zoranovići podno Igmana, udaljenom od Sarajeva samo 20 minuta vožnje. Susjeda nemaju, pa im društvo prave koza i dva psa, Bobi i Buba, te poneki, kako ih oni nazivaju, vikendaš. Nemaju nikakva primanja, žive od onoga što uberu, zasade ili prodaju, te od dnevnica koje zarade od sezonskih poslova. Jer ovdje je bila srušna vikendica, ja sam to pomalo obnavljao koliko se moglo raditi, jer znam dosta raditi neke stvari. I ja, žena i ovaj otac mi je bio, on mi je ovdje umro. Onda se moglo, hajde nekako, on imao penziju, radilo se. Sve je bilo drugačije. Selo ko selo je fino, samo da ima struje. Eto, samo da je struje, ja sam na te struki, samo da je struje. Struje je toliko blizu, a toliko meni daleko. A ujutro se dižemo 5 sati, jer mi šećer ne da spavat. I ako imamo kafu, popijemo, ako nemamo, muža budim, čaj nam skuham i onda on odlazi s kozama na ispašu, da malo s njima dole, a ja ovdje šta pokući kobajagi da poradim. Kad nemate vode, ne možete na sve stići, to 20 litara ne može biti danas. Ne može. Zahvaljujući dobrim ljudima, dobili su cisternu za vodu, pa će od proljeća barem i jedan problem biti manje. No do tada, po vodu za piće Zoran korača svaki dan pola kilometra u jednom smjeru. Danas mu to nije problem, jer ga služi vrijeme, no plaši se kako će kada dođe zima, snijeg i poledica. Svaki dan idem, puhalo, padalo, kiša, ljeto, snijeg. Znao sam i po 2 metra ići po snijegu, jer moram piti vode. Od ozgo meni, kad je ljeto, jedno 15 minuta dobro hoda. A kad se vraćam, jedno 25 minuta. Zavisi koliko nosim vode. Ne mogu nanijeti vode koliko je potrebno da se opere rublje. Stoga su morali improvizirati. Ja ovdje perem veš i zimi i ljeti. Drugog mjesta nema, nakupimo vode. Ima mašinu sa 7 programa. A ponekad odnesem prijateljici dole u klupac da mi ona na mašinu one velike stvari opere. Eto, to je to sve. Hvatamo kroz oluke, evo vidite, spojio muž. Ali evo sad je već pri kraju, pa ćemo promijeniti novu vodu, čistu, da imam za zimi. Zoran i Jablanka, kako kažu, uklonjen su s liste neuposlenih, jer se nisu mogli redovito prijavljivati. A kada Jablanka mora do liječnika kao danas, za to joj je potreban jedan cijeli dan, te uglavnom ovisi o volji prolaznika. Gospođo Jablanka, koliko često vi putujete do doma zdravlja Neliđe? Jednom mjesečno zbog inzulina i zbog lijekova, a po potrebi nekad i više puta, sve zavisi kako me šta. Nekad bubrezi, nekad. Pretežno jednom mjesečno moram otići da podignem, jer ne može niko drugi mjesto mene. Na koji način putujete? Stopiram do Krupca, pa od Krupca do stupa, od stupa do Neliđe, prebacujem se kako umijem, znam. Tako se isto vraćam kući. Koliko vam treba? Cijeli jedan dan? Jedan dan da izgubim kad odijem doktoru da se vratim. Prije mraka da mogu uspjeti vratiti. Ljeti opet drugačije, duži je dan, pa može. A nekad i pješice ljeti idem ovdje, nije me strah. Pješice opet ljeto je ljeto, a Boga mi kad je ovako vrijeme i nevrijeme, ne smijem sama ovdje prolaz više. Iako njihov život nije lagan, da mogu birati tvrde, opet bi zabrali život na selu nego na vrelini gradskog asfalta. Životni uvjeti dostojni čovjeka, to je sve što im treba. Ma nigdje nismo pristjeli, nigdje.